Gradska plinara Zagreb opet je u fokusu. Otvoren je natječaj na razini Zagrebačkog holdinga za nekoliko radnih mjesta direktora sektora i rukovoditelja službe informatike. Malo je neobično da se popunjavaju ta strateška mjesta za Gradsku plinaru Zagreb, a da se natječajem još nije popunilo prvo mjesto u tom trgovačkom društvu, a to je mjesto direktora društva. U biti, Gradska plinara Zagreb ima direktora, to je Goran Popović, ali taj čovjek nije došao putem natječaja, već je imenovan na 6 mjeseci u rujnu prošle godine, nakon što je Miroslav Živko dao ostavku u vrijeme kada se donosila odluka sudužništva Gradske plinare Zagreb za kredit od 240 milijuna eura. Tim je imenovanjem za Gradsku plinaru Zagreb riješeno pitanje potpisnika sudužništa toga spornoga kredita i još spornije procedure donošenje odluke o tom sudužništvu Gradske plinare Zagreb. Da podsjetim, to je onaj kredit iz rujna prošle godine za koji će Grad Zagreb u samo ovoj godini platiti 4 milijuna i 170 tisuća eura više od proklamiranog. Tko zna u kakvim će se čorsokacima naći taj kredit, a onda i sudužnici među kojima je i Gradska plinara Zagreb. Dakle, Popović je imenovan na razdoblje od 6 mjeseci u kojem se vremenu treba raspisati javni natječaj za to radno mjesto. I tako, dok je Popović direktor društva na 6 mjeseci, jer za mandat prvo treba pobijediti na natječaju, otvara se popuna čelnih ljudi u Gradskoj plinari Zagreb. Neobično, ali u Zagrebačkom holdingu d.o.o. događaju se svakakva čuda, pa ni ovaj redoslijed događanja nije neko preveliko iznenađenje. Ali što jest iznenađenje? U popuni takvih za trkvu strateških radnih mjesta obično se vodi računa o tome da se izabere kandidat sa svim formalnim uvjetima što se podrazumijeva, ali i sa dodatnom vrijednošću da je izvrstan poznavatelj posla, poslovne i razvojne politike kao i sredine kojom će rukovoditi. Upravo zato više je pravilo nego rijetkost da se takva radna mjesta popune s najboljim ljudima iz te sredine. A s obzirom na 160-godišnju tradiciju Gradske plinare Zagreb, njeno dugogodišnje stabilno poslovanje, može se pretpostaviti da takvih ljudi u Gradskoj plinari Zagreb ima. I zaista, u Gradskoj plinari Zagreb ima ljudi s uvjetima i s ambicijom za ta vodeća radna mjesta. Ima ih ne jedan, ne dva, nego čak 14 spremnih da uđu u natjecanje i izbor. I onda otkrijemo nešto što graniči s nevjerojatnim. Niti jedna od tih 14 osoba ne dobije prolaznu ocjenu. Nije li to u najmanju ruku neobično da su svi ocijenjeni kao podkapacitirani za poslove takve složenosti? Bi li se to dogodilo i da Gradska plinara Zagreb ima direktora s punim mandatom, a ne imenovanog na 6 mjeseci? Odjel ljudskih resursa sektora za kooperativno upravljanje nije odgovorio takvim rječnikom da te ljude Gradske plinare Zagreb koji su se javili na natječaj ocjenjuje podkapacitiranim za tako visoka radna mjesta, već je isto rekao pristojnim pitijskim odgovorom kandidatima, gdje je spomenuo kako internem natječaju na razini Gradske plinare nije izvršen odabir kandidata. Nije dato ni neko dodatno obrazloženje ljudima koje svakodnevno sreću na hodnicima toga trgovačkog društva. Dakle, u Gradskoj plinari Zagreb ocijenili su da niti jedan od 14 aplikanata iz matične sredine ne zadovoljava i sastavili su interni natječaj za razinu Zagrebačkog holdinga. Pogledajte moj video Holding na dlanu i tamo sam dao cijelu strukturu Zagrebačkog holdinga, pa ćete vidjeti obuhvat tog internog natječaja.
I gle čuda sada, nema u tekstu natječaja nikakve preambule, citiranja zakona i članaka koji se odnose na zaposlenja, odmah idu in medias res. To preskakanje citiranja zakonskih odredbi je uobičajeno u Zagrebačkom holdingu i to nije nikakvo čudo, ali je u najmanju ruku čudno da se prvo koristi termin trajni premještaj, a onda se kaže da je to premještaj na određeno vrijeme do isteka mandata od 4 godine. Trajni premještaj na određeno vrijeme od 4 godine. Nećemo sada problematizirati jesu li to takozvana mandatna mjesta, ali moramo se zapitati kakav je to trajni premještaj na određeno vrijeme i u kojem su zakonu našli prostor za takvu egzibiciju. Nekako mi je sve jasnije zašto u tom internom natječaju nema pozivanja na zakon kad se radi o ljudskim resursima u Zagrebačkom holdingu. Više je na snazi tamo pošto poto realizacija zamisli nego pridržavanje zakona. Kao da je nečastivi upleo prste. I što ako s ocjenom kandidata iz Zagrebačkog holdinga budu isto toliko strogi kao s kandidatima iz Gradske plinare Zagreb? Hoće li se onda ići na otvoreni javni natječaj ili što? Nema sustavnosti u pristupu i to će se obiti o glavu poslovnim procesima, a potom i međuljudskim odnosima koji su u Zagrebačkom holdingu i onako već poprilično nagriženi. Ovaj put neću o tome kako u Gradskoj plinari Zagreb i dalje nema investicija, kako nema promišljenog i sustavnog plana za izmjenu plinomjera vlastitim snagama. Neću ni o tome kako se na intervencije još uvijek ide s lopatom na ramenu jer nema bagera. Sada neću ni o tome kako je upravo u tijeku proces mirenja uprave sa sindikatima Gradske plinare Zagreb. Puno je tema o kojima ću govoriti. Zato zapratite Štokajču i pretplatite se na ovaj YouTube kanal.